Američki Staffordski terijer pas je odlični kućni ljubimac ako znate što radite. Želite li vidjeti slike i karakteristike američkih Staffordskih terijera? Top 8 najvažnijih karakteristika američkih Staffordskih terijera. Prva karakteristika, karakter. Suprotno lošem glasu agresivnih pasa, ovi psi su zapravo jako prijateljski prema ljudima. Vole provoditi vrijeme s ljudima, a posebno sa svojim vlasnicima. Američki Staffordski terijer psi su hrabri, čvrsti, odani, predani, prijateljski nastrojeni i pažljivi. U prošlosti su se koristili kao borbeni psi, ali danas ovi inteligentni, hrabri i izuzetno odani psi pronalaze put do srca mnogih vlasnika kućnih pasa. Da li američki Staffordski terijer pas često laje? Američki Staffordski terijer pas voli lajati i zavijati, te će vas uvijek obavijestiti na dolazak stranaca. Također, u slučajevima opasnosti laje kako bi otjerao uljeze. Kako se ponašao prema djeci? Ovi psi vole sve članove obitelji, uključujući i malu djecu. Ipak, kod igre ovaj pas ponekad zna pretjerati, pa može doći do ozljede. Savjetujem da nabavite ovog psa za dijete tek kad navrši 6 godina. Također, kao i kod svake pasmine pasa, savjetujem da nadgledate kako se dijete odnosi prema kućnom ljubimcu i spriječite neprimjereno ponašanje. Ako imate veliko kućno dvorište i ako ste aktivna obitelj koja voli igru, tada ovaj psić može biti super izbor za vas i vašu obitelj. Kako se ponašaju prema drugim psima? Američki Staffordski terijer pasmina pasa nije prijateljski nastrojena prema drugim psima i životinjama. Čak i rano socijalizirani pas nikada nije posve miran kada vidi drugog psa. Također, kada vidi manje životinje, često ih može percipirati kao plijen, stoga nije najbolji izbor ako imate druge životinje. Je li američki Staffordski terijer agresivan pas? Ovaj pas spada u agresivne pasmine pasa, ali to ne mora biti istina ako ste se pravilno odnosili prema ovom psiću. Jedinu agresivnost pokazuje prema drugim životinjama. Druga karakteristika, koliko dugo živi američki Staffordski terijer pas? Američki Staffordski terijer i psi žive 10 do 15 godina. Treća karakteristika, briga. Potrebno je češati psa jednom tjedno kako bi dlaka imala izvrstan izgled. Vježbanje je apsolutno neophodno, te je potrebno da pas svaki dan ima duge periode treninga poput trčanja, igranja i praćenja. Četvrta karakteristika, dresura američkih Staffordskih terijera. Dresiranje američkih Staffordskih terijera je jednostavno. Ovi psi su vrlo inteligentni, žele udovoljiti vlasniku, vole provoditi vrijeme s vlasnikom i vole kada imaju zadatak. Ipak, ovim psima je potreban samouvjeren i asertivan trener koji poznaje tehnike dresure pasa i primjenjuje ih kako bi postavio ograničenja i dao psu potrebnu mentalnu i fizičku stimulaciju. Dresura američkih Staffordskih terijera zahtjeva poznavanje tehnika dresure pasa, samouvjerenost i asertivnost trenera, početak u ranoj dobi, poslastice i pohvale i dosljednost. Peta karakteristika, težina. Mužaci američkih Staffordskih terijera teže od 28 do 40 kg. Ženke američkih Staffordskih terijera teže od 27 do 40 kg. Šesta karakteristika, visina. Mužaci odraslih američkih Staffordskih terijera visoki su oko 46 do 48 cm. Ženke američkih Staffordskih terijera narastu oko 43 do 46 cm. Sedma karakteristika, je li američki Staffordski terijer pas sklon bolestima? Upravo radi se o zdravim psima, ali je dobro pripaziti na simptome displazije kukova, bolesti srca i kože, posebno alergijske reakcije. Osma karakteristika, hrana za pse. Odabirom kvalitetne hrane za pse, vaš će pas američki Staffordski terijer biti zdrav i lijep. Ovi psi su ponekad skloni prekomjernoj tjelesnoj težini, tako da je potrebno pripaziti na dnevni unos kalorija. Također, pas bi trebao uvijek imati pristup svježoj vodi. Američki Staffordski terijer pas je lijep, snažan, odan, predan, ali i pažljiv kućni ljubimac. Njegova aktivnost i želja za sudjelovanjem u obiteljskim aktivnostima učinit će vam život zabavnim, veselijim i ljepšim. Kada su ovi psi dobar izbor za vas? Američki Staffordski terijer psi su dobar izbor ako tražite psa za obitelj i djecu, dobar izbor ako tražite psa koji će sudjelovati u obiteljskim aktivnostima,
Dobar izbor ako tražite psa koji je aktivan i dobar izbor ako tražite odanog i predanog psa. Američki stabrski terijer psi nisu dobar izbor ako želite psa koji ne zahtijeva ljudsku brigu i pažnju, nisu dobar izbor ako želite psa koji će biti ostavljen u kući ili vani dugo vremena i nisu dobar izbor ako želite psa koji ne laje. Pogledajmo sada slike američkih stabrskih terijera. Slika štenca američkog stafordskog terijera. Slika odraslog američkog stafordskog terijera. Slika starijeg američkog stafordskog terijera. Želite li vidjeti više? Kako biste saznali više o američkim stafordskim terijerima, pogledajte članak koji sam izradio za vas detaljnim opisom američki stafordski terijer pasmine pasa. Link je u opisu videa. Ako vam je video bio koristan i dobar, kliknite like i pretplatite se kako ne biste propustili nove u budućnosti. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!